jako volim raditi dizerna tijesta. To sigurno već znate jer imam jako puno upravo takvih recepata za razne kiflice, klipiće, peciva ovakva, onakva, okrugla svih mogućih oblika. Stvarno volim dizerno tijesto i zato sam danas odlučila s vama podijeliti jedan recept koji se zove brzo i fino kiflice. Zašto su brze i zašto su fine? Vidjet ćete ako odgledate ovaj video sa mnom do kraja. A za ove kiflice umjestit ćemo ono klasično dizerno tijesto, zatim ćemo ih lijepo formirati, prije toga i napuniti, ispeći i dobiti u nešto kraćem roku jako fino, toplo i hrskavo pecivo. Bog svima, ja sam Sandra Gašparić i dobrodošli u Recipeci kuhinju. Ako volite fino kuhati po provjerenim receptima, na pravom ste mjestu. Pretplatite se na Recipeci YouTube kanal i stisnite ono malo zvono sa strane kako biste baš uvijek bili obavješteni o svim novim Recipeci video receptima. Idemo mi umjesiti ove brzo i fino kiflice. Svi sastojci su ovdje već ispred mene. Popis svega ovoga svakako će vam biti dolje u opisu videa kao i svaki put. Pomiješamo prvo sve suhe sastojke. Radim dizano tijesto, ali koristim suhi kvasac, pa nema potrebe unaprijed ništa ostavljati u toplo mlijeko pa čekati da se to digne. Znači, brašno, prašak za pecivo, pa evo ga suhi kvasac, imamo nešto soli i nešto šećera. Tako. Sada ćemo prvo sve to ovako lagano izmiješati, jednostavno kako bi se tijesto ljepše i brže umjesilo. Dodat ćemo kiselo vrhnje, dosta ga ide, ali ovo je takav specifičan recept. Znači to. Onda suncokretovo ulje, i toplo mlijeko. Možete odmah sada u ovom trenu početi ovo rukom mjesiti. Meni je puno lakše kada se tijesto prije nego što ga krenem ručno mjesiti, izradim kuhinskim strojem ili barem onim mikserom sa spiralicama, a onda nastavljamo ručno. Sada kada sam tijesto ovako početno izmjesila, puno će mi biti lakše raditi s njim na radnoj površini. Svakako imajte pri ruci ovako malo brašna, znači pobrašniti radnu površinu i sada ga još jedan put dobro, dobro izmjesiti rukama. Što ga bolje izradimo, to će se naše kiflice puno ljepše dići tijekom pečenja. Kada tijesto dobro izmjesimo, formiramo ovako malo deblji valjak od njega, jednostavno kako bismo ga lakše podijelili na 4 jednaka dijela. Tako. Svaki ovaj dio lijepo stavimo ovako na stranu. I sada ćete vidjeti zašto se ove kiflice zovu brzo i fino. Znači, ovo ovako umješeno tijesto sa kiselim vrhnjem, sa praškom za pecivo i sa kvascem naravno, ne mora stajati, odnosno ne mora se dizati prije nego što ćemo ići izrađivati prave kiflice. A vidjet ćete i zašto. Znači, odmah idemo s njim raditi. Čim smo umjesili, skraćujemo vrijeme za dizanje, pobrašnimo radnu površinu i odmah ga krenemo razvaljavati u onako okrugli oblik kako inače radimo kiflice. Znači, ovaj mlinac okrugli neka bude otprilike 4 do 5 mm debljine, ne veći. A dok ove tri još preostale kuglice čekaju, pokrićemo ih krpom kako nam se tijesto ne bi posušilo. Sada odmah ovako formirano, dijelimo na 8 dijelova, znači na 8 trokutića. E sad, ako vi želite napraviti kiflice koje su prazne, ne punje na sliči, slobodno napravite tako. Ja najviše volim svoje kiflice napuniti onako uslano, sa nekakvom ili salamicom ili nekakvim suhim vratom, s nečim što obično znam imati doma. Fino paše i nekakva domaća sušena kobasica, naravno vi stavite ono što vam je srcu drago. Ako ne želite staviti ništa, onda jednostavno samo zarolajte kiflice pa će biti prazne. Znači malo salamice i malo sira na svaku. S obzirom da smo tijesto odmah u startu podijelili na 4 dijela, a svaki taj dio dijelimo još dodatno na 8 komada, to znači da ćemo imati 32 kiflice u konačnici, pa se onda eto odmah unaprijed možete i pripremiti točno toliko komadića sira ili ako režete salamicu na komadiće, isto tako. Znači, kiflice lijepo motamo sa ove šire strane, rubove malo presložimo ovako kako bi nam nadjev ostao unutra tijekom pečenja, i jednostavno je ovako zamotamo.
Pripremite si odmah veliki lim za pečenje koji je dobro obložiti papirom za pečenje i kiflice sada odlažemo u malim razmacima jednu do druge. Znači na isti ovakav način ponovimo sve sa preostalim ovim dijelovima tijesta. Znači malo pobrašnimo, razvaljamo, rolamo, punimo. Sada kada smo sve naše kiflice ovako lijepo odložili, vrijeme je da im damo malo vremena da one odmore, da ipak malo narastu. Znači pokrićemo lijepo s jednim kuhinskim ubrusom, ostavite ovako na sobnoj temperaturi, bilo bi super da je onako fino toplo u sobi, ili ako ih radite usred ljeta da ih stavite na nekakav sunčani balkon kako bi one što prije onako proradile. Znači 20 minuta i tek onda ih idemo ispeći. Prije samog pečenja, a nakon što su kiflice odstajale, idemo ih premazati sa jednim umućenim jajetom. I dodatno ih još posipamo sa različitim sjemenkama. To mogu biti samo sjemenke suncokreta ili lana ili samo sezama ili ovako kombinacija različitih. Kiflice su nam sada spremne za pečenje. Pečnica mora biti zagrijana na 180 stupnjeva i onda će se peći nekakvih 20 do 25 minuta. Vidjet ćete da su vam kiflice gotove kada dobiju onako predivno smečkasto zlačanu boju. I evo ga, upravo ovako izgledaju friško pečene, brzo i fino kiflice. Cijeli stan mi riši po njima, fine su, mekane iznutra, a hrskave izvana, točno onako kakve kiflice trebaju biti. Ali utrošili smo duplo manje vremena nego da smo išli napraviti one klasične kiflice od onog klasičnog dizajnog tijesta. Ovdje je proces bio ubrzan zato što smo u tijesto stavili i prašak za pecivo i kiselo vrhnje zajedno sa kvascem i to je dovelo do toga da ne moramo predizati tijesto prije nego što smo ih išli napraviti. Znači, probajte napraviti brzo i fino kiflice što prije. Pišite dolje u komentarima kako su vam ispale i naravno, putujte u sreći peci i neki sljedeći put. Bok svima, vidimo se!